Srdačan pozdrav, poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu šahovnicu. Jako se veselim današnjoj temi. Tema je strani dragovoljci u Domovinskom ratu. Tema je doista obimna, široka, puno se o njoj može reći, ali nažalost malo se zna, pa kako ne bih prevelik uvod radila, odmah pozdravljam vaše i moje goste, a to su gospodin Raymond van der Linden, pripadnik nizozemskih postrojbi. Dobro nam došli. Dobar večer. Dobar večer gledateljima. I Tomislav Šulj, koji je povjesničar, koji marljivo već neko vrijeme istražuje o tome koliko je bilo pripadnika stranih postrojbi, gdje su bili, kakvi su bili borci, i vjerujem da ćemo doista puno zanimljivih informacija čuti večeras od vas. Zahvaljujem se, Nado, što ste me pozvali u emisiju, jer rijetki ljudi iz medija se uopće sjete te teme stranih dragovoljaca i njihovog doprinosa u Domovinskom ratu. Nekako mi se čini da se klima u posljednje vrijeme mijenja, pa mislim da tu klimu treba iskoristiti upravo i za razgovor o ovoj temi. A evo, pripremili smo za početak i jedan prilog. On govori također o jednom stranom dragovoljcu. Ja vjerujem da oni stariji gledatelji jako dobro znaju tko je Steve Gaun. Dakle, strani dragovoljac koji je došao iz Velike Britanije. Evo, traje nekih 3 minute pa da čujemo zapravo tko je, što je, neka se sam predstavi. Bio sam u Sloveniji kad je bilo probleme tamo. Znao sam da će biti Hrvatska sljedeći na red, ali neće biti tako jednostavno kao i bio u Sloveniji. To sam čekao, evo, radio sam, bio sam u Italiji kad je počinio rat, vratio sam u Englesku, rekao sam moj šef, slušaj, ne mogu gledati to na televiziji, to nije fair. Ja moram ići, ne znam šta mogu raditi. Oni su skupili novac, tam i novac i došao sam. I nisam bio sam, evo, između linije fronta ovdje na istok bili oko 140 Engleze od Osijek do Župani. Ovdje u Vinkovci najviše, u Mala Bosna je bilo ne sve zajedno na cijeli vremena, ali bili je više od 40 Englezgi u Mali Salo kao Mala Bosna. I svi kaže, ajdemo u Vukovar, i onda mi smo skupili neki 20 dečki, stranci, Francuzi, Englezi najviše. I došli smo ovdje do Novo Selo u Vinkovci. Onda, među vremena 18. Vukovar je pao, naravno, i onda mi smo ostali ovdje u Vinkovci, brani Vinkovci. Najviši u Mala Bosna. A u Vinkovci kad smo došli, ja sam hodao pješke, došao sam iz Novo Selo do Mala Bosna pješke i nisam vidio niko. Bilo je miriš od dim i dimljina šunke i tako dalje je bilo. Ovaj miriš, kad se kaže jesenski miriš šta je bilo. I naravno svugdje je bilo smeća na ulice. I samo sam vidio jedan automobil sjeli put. I za mene to je bilo čudno. Gradio, kao da je bilo totalno prazno. Naravno nije bilo. Mi smo bili sve ispod zemlje. Svi su tražili samostalnost od Srbije, samostalnost od Jugoslavije, samostalno Hrvatske, i tu je bilo dobri dijel, i svi su radili po to. Vidi koliko ljudi su birali kad su bili na izbor za ovo da samostalnost, koliko su bilo za samostalnost. I sad je to drugačije. Sad mi smo bacili to da ide u Europsku uniju i sad ima neki birokrat u Brusel kaže da mi moramo raditi ovdje u Hrvatsku. Ja sam, ne znam, ja možda samo u glavu kad sam borio od 1991. mislim da tako će biti na kraj. Da je to, kad se kaže mi u engleskom, inevitable, ali ja sam uvijek znao da će biti dobre samostalne države i mi možemo biti kao, pa ne kao Švicarsko, to je financijski razlog, ali kao neki drugi način samostalno za uvijek. Dugo Hrvatska nije bio samostalna i opet nije. Ne volim da ljudi ide iz Hrvatske, znaš, puno ljudi pita meni za pomoć da ide u drugi mjesto za neki razlog. Irland, kad svirici idu u Englesku zaraditi i Hrvati želi ići u Irsku zaraditi. Ne znam zašto, ali evo, takva je situacija. I ja to mrzim, ja mislim da ljudi mora praviti nešto ovdje. Ja nisam imao, vidi, sve ove godina, ja sam imao moje male pensije, znaš, imam 6 djeci i tako, ali malo po malo gradim neki život ovdje. Kupim malo zemlje na kredit i tako dalje, gradim nešto i stalno gradim. Može biti uspješno ovdje, nema razloga u drugi zemlje, znaš. Ovo je vaše zemlje i moje sada. Ja ne bi ići, ljudi, zašto je Hrvatska kad svi idu u drugi zemlje? Pa
Pa oni koji idu u drugi zemlje, ovo je moj dom, ovo je moj zemlje i bolji ovdje. Ja sam živio kroz cijeli svijet i najbolje mjesto je ovdje. Još uvijek. Poštovani gledatelji, to je bio naš Steve Gaunt, kojeg sam čak i osobno upoznala na istočno-slavonskom bojištu. Evo detalje koje ste vjerojatno primijetili, zapamtili. Možda nešto što je najvažnije, a to je da je on otac 6 djece, da se oženi ovdje u Hrvatskoj za Nuštarku, dakle za jednu djevojku koja je iz sela koje je on branio. Evo, čuli smo razloge zbog čega je Steve došao u Hrvatsku, pa možda s tim zapravo i da krenemo da čujemo našeg Reja, kako vas prijatelji zovu, kako ste vi došli u Hrvatsku, koliko ste uopće znali o Hrvatskoj? Nisam znao zapravo ništa. Mislim, za mene to bio bivši Jugoslavija. Tako smo ga mi učili u škola i to je za mene i tako je bilo. A razlog, mislim, mene je istekao ugovor u nizozemskoj vojski i tražio sam način kako ići u Legija stranca. Međuvremenu mi se prijatelj javio da je vidio nizozemski oglas, nizozemska novina oglas da se traži dragovoljce za ovaj ratu. I ja sam išao u nizozemski biblioteku u Amsterdam i potražio sam novinama sve unatrag 3 tjedna dana dok nisam naišao na taj oglas. I nazvao sam i prijavio se i došao. Koliko vas je tada došlo? Je li netko bar govorio hrvatski jezik? Nikog. Ne. Prvi buš je išao, ja sam ga promašao, ali sam odmah nakon toga sam išao svoje inicijative. Imali smo vodič i u Nizozemskoj i u Zagrebu ovdje kad su oni došli, pa su prebačeni s busom u Gospić i tamo smo imali svoj vodič koji je znao engleski, tako da smo mogli se sporazumjeti. Neki su znali njemački slabo, ali snašli smo se. Gospićko ratište, je li to bilo nešto što je vama već bilo poznato ili primjerice da ste došli u Slavoniju, ipak je to drugčije ratište nego što je Gospić, Dalmacija? Pa, znate sam, Nizozemska je ravan ko daska, mislim, tu ja zapravo Gospić nema što tražiti, nije to moj teren, ali tako su nam smjestili iz Ministarstva obrane Republike Hrvatska, bio potrebno da smo mi tamo, a ne u Slavonija. I tako sam naučio ratovati na takav područje gdje uopće nisam, što se toga tiče, školovan za ratovanje. Jeste li imali nekakav mali tečaj učenja jezika, barem osnove, ili je li neko među Hrvatima govorio nizozemski? Kako ste se sporazumijevali? Ne, prvi 6 mjeseci dok smo mi bili u taj First Dutch Volunteers Unit, mi smo međusobno govorili nizozemski, koliko nam je bio potrebno, smo rukom, nogom malo razgovarali sa ljudima, ali smo koristili naš vodič koji je bio i lokalno dečko, Ivica Štimac, koji je znao teren, koji je znao i dosta dobro engleski. Tako smo se sporazumili nekako. Dok nije došlo do opće demobilizacije 15.3.1992. I kad je došao UNPROFOR, Hrvatska je imala nekako dogovor s UNPROFOR da ako UNPROFOR uđe, stranca moraju van. Tako smo mi demobilizirano i raspršili smo se, većina išla doma i neki su ostali skrivajući po drugim postrojbama. Jeste li već imali kontakte sa mjesnim stanovništvom? Jeste li već neku sliku stvorili tko su zapravo i kakvi su Hrvati? Je li vam zapravo postalo jasno što se u Hrvatskoj, odnosno bivšoj Jugoslaviji, za vas što se događa? Dosta nam su pričali lokalni ljudi što se tamo događa prije. Mi smo vidjeli i sam što se događa. A da smo nešto znali o tome, ne, baš i ne. Ja mislim da ste jako brzo učili se u ratu više nego ikad. To svakako. Iako su prvi slike za nas bio, pa mi smo došli u raj. Mislim, ako zamislite Parušić, ako znate kako ta okolina izgleda, 91. snijeg, metar, to je za nas Nizozemca, wow. Idila. Da. Evo možda sad malo da uključim Tomislava, prije nego što se vratimo na vas. Malo evo, došli su iz Nizozemske. Koliko i kako su zapravo ljudi dolazili? Evo, Steve je na primjer rekao da je on došao sam i to kao novinar. Ja ga se i sjećam kao novinara, pa se poslije odlučio obući odoru. Pitanje je potpuno na mjestu, zato što su upravo Nizozemci, što je Renije napomenuo, oni su na neki način posebnija priča od svih drugih postrojbi, zato što su bili potpuno profesionalno ustrojeni. Uvjet za pristup toj postrojbi bio je da pripadnik mora imati
određeno vojno iskustvo i postojala je i prilično stroga selekcija da se uopće može pristupiti takvoj postrojbi. Kod njih je bilo važno, naravno, kao i kod svih drugih, taj kriterij dragovoljnosti, iako su upravo oni, nažalost, kasnije proglaseni i vrti se o njima priča kao plaćenicima, no to su već nekakve stvari o kojima će reći kasnije puno bolje i preciznije reći. A što se tiče svih ostalih stranaca, znači, a njih je došlo sasvim sigurno negdje između 500 do 1000. Svojim radom sam pobrojao 550 i nekoliko stranih dragovoljaca u redovima Hrvatske vojske, Hrvatskih obrambenih snaga i kasnije Hrvatskog vijeća obrane. A dobar dio njih će se tek pronaći u raznim dokumentima, a nažalost jedan dio se neće nikada pronaći. Pitanje kako su oni dolazili i kako su se organizirali je vrlo kompleksno. Zato sam i napomenuo, Nizozemci su bili vrlo dobro organizirani. Neki su dolazili poput Stiva samostalno i na taj način su se uključivali u hrvatske postrojbe i to svima je u tom periodu bio cilj Vukovar. Znači, jako puno ih je bilo u istočnoj Slavoniji, no nalazimo ih apsolutno na svakom dijeliću našeg državnog teritorija gdje se branila samostalnost. Znači, od Banovine do Dubrovnika naći ćemo strane dragovoljce. Možda spomenuti tu bojnu Zrinski Frankopan, jer mi se čini da su i oni profesionalci i recimo internacionalni vod koji se nalazi u Laslovu, a koji su baš listom bili dragovoljci. Znači, na sličan način poput Nizozemaca, doduše nešto ranije, ustrojena je na području istočne Slavonije u Osijeku prvi internacionalni vod kojemu je zapovjednik bio Eduardo Flores Chico. Njega su uistinu činili pripadnici 7 do 10 nacija, ovisi, oni su se mijenjali i oni su sudjelovali u obrani Laslova. Također je važno napomenuti da je u tim zadnjim napadima u zadnjem danu samo napada na Laslovo prije konačne okupacije njima poginulo 4 pripadnika i 6 su ih ranjeni. Dali su veliki doprinos obrani Laslova, kasnije Osijeka. A to je, ajmo reći, osim Nizozemaca i te postrojbe u Osijeku, nije se drugačije na teritoriju Hrvatske ustrojila postrojba da su u njoj većinski samo strani dragovoljci. Ovo što ste pitali za postrojbe Zrinskih i Frankopana, to su bile bojne za specijalna djelovanja u okviru glavnog stožera Hrvatske vojske i dobrim dijelom su strani dragovoljci i toj postrojbi pristupali, odnosno tamo su bili kao instruktori, jer ti ljudi, zapovjednici tih važnih postrojbi bili su u principu pripadnici Francuske legije stranaca i na taj način su ustrojavali i naše postrojbe. U biti su bili u najtežim bitkama, najsloženijim zadacima. Ali možda, evo, samo da se malo vratimo na Laslov, kad ste spomenuli Čika, jedna stvar koju mislim da treba istaknuti, dakle, Laslovo je selo u kojem je bilo pretežno mađarsko stanovništvo. Recimo i Čiko je isto bio Mađar, ne znam, čini mi se po ocu, pa eto i tu je zapravo nije bila problem ta jezična barijera. Pa u principu kad se brani kad se brani pravda, onda nikad nije nikakva barijera, pogotovo ne jezična. Da, Laslovo je pravi primjer više nacionalne homogenizacije. Tamo je većinsko stanovništvo, jednim dijelom su malo u većini Mađari, tu su Hrvati, tamo su prožeti svi narodi. I upravo tamo se našla i ta postrojba, opet prožeta svim nacionalnostima. Bilo je tamo Iraca, Engleza, čak bio jedan Srbin, Bosanci su bili iz Amerike, jedan pripadnik onda iz Španjolske, iz Austrije, iz Portugala i iz Mađarske, ne znam da li sam spomenuo. Uglavnom promijenili su se i branili su to selo herojski, baš kao da su se tamo i rodili svi. Da, ja moram kao novinar, jer sam imala sreću da ih novinarski pratim, doista su bili jednostavnim rječnikom i razumljivim rečeno pravi dečki. Nažalost, mnogi su poginuli, poslije i Čiko. On je doista tim ljudima, braniteljima Laslova, puno u to vrijeme značio. I možda napomenuti da ih je zapravo taj vod osnovao Branimir Glavaš. To je tako jedan podatak. Evo da se mi malo na naše Greja vratimo.
Malo nam, evo, opišite prve borbe, prvi susreti sa neprijateljima. Možda nešto istaknuti, nešto naglasiti, nešto što vam je u tim prvim mjesecima ostalo, ne znam, ostalo u glavi kao nešto što treba pamtiti. Prve pogibije. Nismo imali smrtne slučaje što se toga tiče u našoj ekipa. Imali smo ranjenih. Dobro. Edwin Hovens je bio ranjen na jedno brda tamo blizu Repetitor kod Čanak, to je okolica Perušić. Kad smo bili na jedno brdo, mi smo ga zvali Hamburger Hill. Dobro. Jer su naše neprijatelje smo topli dočekali tamo. Međutim, oni su nas iznenadili i došli sa jednog strana koji baš ih nismo očekivali i došli kod Edwin Hovers su njema došli iza leđa. I on je u tom trenutku, dok mi još nismo skužili da su četnici tu iza nas, on je nije imao nikakvih drugih opcija nego da se preda. I on je digao ruka. A Rick Zamanik od pokojno Johan, on je to uočio i ispalio rafal na tim četnikama, a sa tim je pogodio i Edwin Hovens. Edwin je dobio metak u nogu i metak u ruku od naš Rick. Ali ti četnika smo ubili i tako smo se izvukli. Jeste li vi ovako u to vrijeme, koliko ste mogli barem strane vijesti, strane televizije pratiti? Jeste li već imali sliku o tome što se događa i primjerice, sjećate li se možda 15.1.1992. Je li vama bilo tad jasno što zapravo to znači Hrvatskoj taj datum, s obzirom da ga evo ovih dana se rado sjećamo? Sjećam se, smo bili u Vojana Porušić i odjedanput svi su počeli pucati u zrak, a mi pojma nema što se događa. Dok nam Ivica Štimac nije objasnio da je Hrvatska napokon da se svjetski zemalja počeo priznavati. I to je za nas isto bio veselije, upravo zato smo i došli i mi smo isto spalili metak u zrak, naravno, u slavi. Je li vam se tad učinilo da možda rat će ipak brzo doći kraju ili ste znali da još puno vode treba proteći, nažalost? Ne. Pogotovo kad je došao UNPRFO, mi smo znali da će se to dugo vlačiti. Mislim, to je standard, čim se UNPRFO pojavi, bit će banana. Znači već ste takvih iskustava imali? Nisam imao takve iskustva, ali to jednostavno tijekom svojih godinama u Nizozemska smo to naučili. Gdje god se oni pojavaju, samo dugo vlaču, ništa ne rešavaju. Da, na primjer, evo, osječko iskustvo je bilo kad su oni došli da smo mi uvijek gledali čije postrojbe, dolazili Francuzi, dolazili Nizozemci, jer je nažalost za nas bilo jako važno jer su jedni ipak imali razumijevanja za Hrvate, a drugi ne toliko. Pa to je upravo razlog, zato smo i došli. Mi nismo se slagali sa politikom iz Nizozemskoj koji je bio pasivno, koji je bio protiv Hrvatska, koji je bio za Jugoslavija. I mi nismo mogli ostati na svoje foteljama doma i to gledati. Nismo mi takvi. I ako država neće ništa, onda ćemo mi sami. To je demokracija, to je moj izbor i za to idem. I išao sam. Poslije ću vas pitati sad kad su sve te godine prošle, kad ovako gledate na sebe kao na nekog dečka koji je to sve skupa prošao, kakvo je poimanje toga svega. Ali evo prije toga možda Tomislave, da se nekih pojedinaca sjetimo, neki koji nažalost nisu preživjeli rat. Bilo je tu zbilja posebnih ljudi. O Johannesu Tilleru ja bih htio da kaže Raymond van der Linden. Jer to je bio i ratnik i čovjek po svim svjedočenjima najvišeg kova. Ali svakako treba spomenuti recimo Thomasa Crowleya koji je bio pripadnik 9. bojne HOS-a i prije toga još je bio sudjelovao u borbama u Slavoniji, za kojeg apsolutno svi borci iz 9. bojne HOS-a kažu da ih je podučio sve što je mogao podučiti ratovanju. On je, tako ga zovu, Irac hrvatskog srca. On je u principu isto kao i Rej naumio živjeti u Hrvatskoj. Nažalost je poginuo praktično isti dan kad je saznao da je dobio pravo na stan u Splitu i riješio svoje socijalne probleme. To je bilo na samom kraju rata, odnosno tijekom oslobađanja teritorija na južnom bojištu. Onda treba istaknuti Ota Lindera koji je bio pripadnik specijalnih postrojbi. On je čak bio
osim što je bio u Legiji stranaca, bio je u specijalnim postrojbama njemačke vojske. Također je bio kao instruktor u postrojbi Zrinski Frankopani i nažalost je poginuo dok su napravili dobar darmar u Mostaru, odnosno dok su spašavali bošnjačko stanovništvo iz okupiranog dijela grada. Tijekom tih akcija je on nažalost i poginuo. Tako da, mislim, bilo je tu još ljudi kojima se treba odati kapa i koji su stvarno bili vrhunski borci, a ne bih htio možda nikoga posebno sad isticati jer me je strah da jednostavno ne zaboravim za recimo ovo troje, sam sasvim siguran da su bili vojnici sa pedigreom, što bi se reklo. Jean-Michel Nicollier. Jean-Michel, da, a i zbog toga što evo ipak na kraju su se neke stvari dogodile, pa bih voljela evo ti ljudi koji su ostali u sjeni, koji se stvarno moramo sjećati, ne smijemo ih zaboraviti, barem ono djelomično da dožive satisfakciju koju je evo kroz tolike godine ipak doživjela obitelj od Jean-Michela Nicoliera. Da, to je fantastična stvar za istinu i o Vukovaru i o tom mladiću koji je tamo otišao zbilja srcem i dušom, a drago mi što ste me ovo pitali zato što za ove vrhunske borce kojeg upravo i gledamo, Thomasa Lindera, niko nije znao, a eto vidite da ga se i ljudi u Mostaru sjećaju, svake godine mu polažu i svijeće i bilo je tu puno dobrih boraca. Da se odmah razumijemo, bilo je tu i ljudi avanturista i ljudi koji su možda imali nekakvih problema sa zakonom. Bilo je možda čak i oni koji su došli iz nekakvih političkih namjera, ali svi oni došli su k nama. Svi su se oni došli boriti na stranu onoga koji je u tom ratu bio potpuno inferioran u odnosu na suparničku stranu. Znači, samim time taj stereotip da su oni bili plaćenici pada u vodu, jer oni su svi imali plaće isto kao i ti naši borci od 100-tinjak maraka. Teško da će neko doći riskirati glavu za takvu mizeriju, a da im je bilo do nekakvog ratovanja, onda su mogli otići na stranu jačega koji je imao svo moguće naoružanje, no oni su ipak svi, koliko god bili pozitivni ili neobični ili drugačiji, oni su svi došli k nama. I to je osnova i nekako najvažnija možda činjenica koju treba uvijek istaknuti kad govorimo o temi stranih dragovoljaca. Da, i nikako to zaboraviti. Evo, Raymonde, možda malo o vašem zapovjedniku, jer je to čovjek doista koji ne da zaslužuje jednu knjigu, da zaslužuje film, a evo srame je što uopće zapravo rijetki znaju o njemu. Kakav je bio? Pa nema ti izuzetke, svi su ravno jednom i drugu što se toga tiče. Kogod je položio život na oltar domovine. Jel stranac, jel domaći čovjek, to nema veze. A Johan je bio poseban čovjek, ne samo kao vojnik, nego kao i zapovjednik i po obuka što je imao u nizozemska vojska, on je bio komando. To je najelitnija nizozemska postrojba. Obučen za to da se padobranom izbacio do 1000 km iza neprijateljska linija, tamo su ukopa i samo podatke šalju. To je ono što smo mi samo iz filmova vidjeli. To se inače vidi samo na filmovi, a to su njihove specijalnosti. Padobranac i izviđač. Vrlo specijalno. I on je vodio naša ekipa na nivo nizozemska vojska. Stega disciplina je bio. Dajte nam pogotovo malo u terenu. Što se zapravo dogodilo? Ta cijela priča s njim. Cijela priča, to je jako dugo priča, nemamo toliko vrijeme ovdje. To je Johan Tilden vrhunac svoje karijere, zapovjednik izviđačke divizionska satnija u 9. gardijska brigada Vukovi, koji je on zajedno sa Mirko Norac i ostali domaći ljude slagao kocka od 6. gardijska brigada. Kad je prešao na 9. gardijska brigada, Johan je tu pomagao to sve stvoriti prema NATO standard. I evo, od tada ide niz brdo s Johanom dok ga ne zarobi u Lički Osijek 1994. I ga 10 dana nakon toga ubije. Tomislave. Mislim da se Raymond kani skanjuje detaljizirati, ali bilo bi dobro da možda opiše što se u principu dogodilo, gdje je zarobljen, kako je zarobljen i što se zarobljen, pa vrlo jasno, zarobljen u zaštićena zona Umprafora. Na pruga u selo Lički Osijek.
Kad je upravo došao, svi smo se morali napraviti zonu razdvajanja. Dakle, od položaja gdje jesmo bili, mi smo se morali povući 300 metara natak, tako i četnici. Dobro. Međutim, i on je često sa time što smo mi po osobni zahtjev od Mirko Norac izvodili straža za prvi 3 časnika UNPROFOR koji su došli baš u Gospić i da im se ništa ne dogodi što bi moglo sramotiti Hrvatska, mi smo se s tim ljudima malo družili. I to što smo i sam bili u strance i znali smo jezike, mogli smo pričati sa njima. I on je održao taj kontakt čak i posle naše demobilizacije 15.3. i redovno je obišao tih ljudima i posjetio ih na njihovom položaju, na primjer kod Hotel Granata, malo dalje na Lički ribnik. Tamo su Kanađani imali jednu točka kao UNPROFOR, on je često išao tamo. Tako je znao ići u Lički Osijek gdje su Čehi bili. Dobro. I dok je on tamo otišao da bi išao razgovarati sa jednom časnik njihovih, međutim taj časnik tamo nije bilo i on je ušao na samo prugu, dakle unutar zona, zaštićena zona UNPROFOR je stao četnik sa automatom koje je Johan pustio da ide do UNPROFORci, ali ga zarobio kad je izašao i kad se htio vratiti do naše linije. Eto, upravo ono što sam ja prije rekao, što UNPROFOR je tu radio. Ništa. I samo kontra nas su radili. Da. I slijedi mrcvarenje. Onda je, dok je bio u zarobljeništvu, je maltretiran, batina je dobio, znam nekog iz Sisa koji je bio s njim u kninski zatvor, koji mi je ispričao neke stvari, neće ja to ponavljati na televiziji, što je on doživio. Na kraj, po mojem zaključka, on je sirovo ubijen dok je stao mirno. Mislim, ja sam bio na obdukciji, ja sam vidio obdukcijski nalaz, ja znam što se njemu dogodio, to ti je 1 i 1 i 2. A nikako taj priča da je on htio pobjeći iz zatvor ili tijekom transporta od jednog do drugi zatvor, i on je bio specijalac. Da je on htio pobjeći, da je imao mogućnost, on bi pobjegao, nikoga ne bi našao. Ali prema zaključka što sam ja imao i s tom obdukcijski nalaz, on je stao i mirao, dobio 5 metaka s desnog boka, ravno od automata, no nekako da bježi da ga može dobiti. 5 komada metaka jedno je iznad drugog i na kraj dok je škrvario dobio metak u zatiljak. Tako piše obdukcijski nalaz. Pa je li ikada bila ikakva istraga, detaljna, ne samo... Ne. Ako mogu ja završiti, jer je naravno da to osjećajno proživljava, pa možda da se nekakve objektivne ili hladne strane, iako ni ja kao povjesničar ne mogu biti tu objektivan, jer stvari su u ovom slučaju stvarno grozne. Znači, što se dogodilo? Čovjek je uhićen, čovjek je podvrgnut mučenjima. To, osim što su nalazi obdukcije potvrde i svjedočenja ljudi koji su bili recimo kao Bošnjaci zarobljeni u tom zatvoru i tako dalje. Znači, pred Međunarodnim sudom u Hagu postoje svjedočenja gdje se spominje kako su neke ljude u tom zatvoru, napose Johanesa, prisilili sa mučenjima, a i uz vjerojatno uporabu droge i ko zna čega, od njega je u tim mučenjima iznuđeno pod navodnim znacima priznanje o zločinima koje je Hrvatska vojska počinila u Medačkom džepu. Nakon što su oni to uspjeli iznuditi od njega pod svim tim groznim stvarima, dogodilo se ovo što je Rej ispričao, oni su njega u principu ustrijelili, jel? Da budemo konkretni. Tu priča ne završava, nego tu priča zapravo tek počinje. I u principu je upravo ta tužna nizozemska priča na neki način paradigma o toj nekakvoj krivoj slici, krivoj percepciji koja se cijelo vrijeme, ako se uopće govori o stranim dragovoljcima, govori se u tim nekakvim negativnim okvirima. Što se u stvari dogodilo poslije? Dogodilo se to da su Srbi iskoristili svjedočenje vidno uzeto u zarobljeništvu i koristili ga kao dokaz protiv Republike Hrvatske je podnesena optužba za zločine u Medačkom džepu i na osnovu toga se sudilo svim zapovjednicima Hrvatske vojske i na osnovu toga su donesene nekakve presude, a što je najžalosnije od svega, na osnovu toga se pokušalo optužiti i sve Nizozemce, uključujući i našeg Reja. I sad tu dolazimo do tog, ja bih rekao, tragikomičnog dijela priče.
ljudi koji uopće tada nisu bili u Hrvatskoj su optuženi za ratne zločine. I Ray i njegovi kolege su prošli sve te razgovori i tako dalje. Nizozemsko ministarstvo unutarnjih poslova je obrane ustanovilo da oni naravno nisu krivi kad tamo nisu ni bili. No, percepcija o njima kao ratnim zločincima se nastavlja. I sad da se vratim na 2013. godinu, kada sam sa kolegom Radošem imao izlaganje u Rotterdamu na jednom znanstvenom skupu i upravo je tema bila o stranim dragovoljcima i o HOS-u u Vukovaru i tijekom ovoga izlaganja ja sam čak bio prekinut kad sam počeo govoriti o stranim dragovoljcima Nizozemcima. Jedan čovjek koji je izrazito visoko pozicioniran na Rotterdamskom sveučilištu me je prekinuo i rekao, jel znate vi kolega da vi govorite o ljudima koji su optuženi za ratne zločine. Znači, percepcija je takva i dalje, iako je već odavno dokazano da Nizozemci nisu bili tu. Oni su svi demobilizirani, bili su u svojoj Nizozemskoj. Percepcija je takva i dalje kao da su oni počinili ratne zločine. Znači, sukus svega je da se na osnovu mučenjem iznuđenog priznanja Hrvatsko sudilo za ratne zločine. Pri tome mu je kršen Ženevska konvencija, a i ljudsko pravo. Jer ono što su njima radili, to se ne smije, pogotovo se ne smije snimati to. Da Hrvatska državni odvjetništvo ima muda to što je neprijatelj na nelegalan način dobio od svoje naše suborce, da oni su sposobni moralno to iskoristiti protiv vlastite narod, to mene kao Nizozemac iz pravna država ne mogu mene u glavu ići nikako. Apsolutno nikako. Savo Štrbac je vještito iskoristio da od moje vlada nizozemski, da zamisli ne samo jedan put, nego 4 puta nagovori moje vlada da se pokreni istraga zbog naše navodno nedjela u Medački džepom. Ja za Medački džep sam bio sa ženom u Nizozemskoj. A ne mogu ja tamo biti sa ženom i upoznat moje roditelje sa moje žene, ja tek sam bio oženjen, a tu glumit neki koljač u Medački džepom. I to vredi za svi. Postoji, ja sam vidio dokumenta što je Ivica Pandja Orkan mene pokazao, što je nakon Oluja zarobio, ja ne znam gdje tamo negdje u bivšoj takozvana SAO Krajine, da postoji 13 svjedoka koji su vidjeli cijeli nizozemska ekipa tamo, u Medačkom džepom. To je 8. mjesec 1993. Pa čekajmo malo ljudi, mi smo 15.3.1992. demobilizirano. Ostalo je samo Johan Tilder, Rick Howard i ja. To stalno isti scenarij, evo primjerice i hrvatski logoraši u Srbiji ista stvar, dakle ono što su pod prisilom... A ne samo da sam ja prošao 4 istraga u Nizozemsko, od vojno-državnih odvjetništvo, nije to mala stvar, nego 3 istraga i ovdje. I svaki put idiota mene zove da ja svjedočim o tomu što je bio Američki džep. Halo ljudi, pa vi pogledajte u evidenciji, Američki džep nisam bio, što me zovete? Pa vi morate potvrditi da ono što Johan tamo govori na tom ispitivanju da je to istina. Pa ste vi nenormalni. To je kao priča s generalom Krstičevićem i 4. gardijskom brigadom, ovo sad što je najnovije, što je objavljeno u jednom tjedniku. Da, samo što je ovo je zbilja... Apsurdna priča. Apsurdna priča. Protivi se Ženevskoj konvenciji, čovjek je izvrgnut mučenju, obdukcija je rekla svoje, svjedoci su rekli koji su bili tamo zatočeni svoje, znači u principu bi trebalo tužiti one koji su provodili te zločine i ispitivanja, odnosno tražiti krivca za ubojstvo Johanesa Tildera, a nažalost se kod nas dogodilo obrnuto. Naše tužiteljstvo je optužilo od generala Norca do nižih zapovjednih razina, a eto i taj plašt sjena tih zločina se i dalje nad Nizozemcima prostira. Nije sad samo problem sa Reom. Re je tu s nama i takav je kakav je, odnosno snašao se. Živi tu, on je naš, on je Hrvat, ali ostali dečki iz te nizozemske postrojbe u principu su se morali sakriti u mišje rupe jer su oni dolje tamo u Nizozemskoj izvrgnuti pritiscima. Na njih se gleda kao da su bili ratni zločinci, oni su u principu otišli braniti nečiju samostalnost i želju za slobodu.
što čini, odnosno što može činiti hrvatska vlada? Nekako mi se čini da se ipak u posljednje vrijeme neke stvari po tom pitanju mijenjaju, da možda ipak još trebamo biti malo strpljivi, jer kao da su ta najteža i najgora vremena gdje se zapravo Domovinski rat i karakter Domovinskog rata kroz sve ove godine htio izokrenuti, pretvoriti u građanski rat i izokrenuti skroz definiciju. Kao da se ipak dobre stvari u posljednje vrijeme događaju. Evo, ja moram primijetiti da sam se začudila koliko je zapravo pozornosti dano na svu sreću 15.1., dakle danu kad je međunarodno priznata Hrvatska država i kad smo se svi mi, evo kroz ovih nekoliko dana podsjetili tih i teških, ali i lijepih dana kad je postalo sve jasnije da konačno da Hrvatska ide tamo gdje treba, da ide prema samostalnosti, da je svijet razumio što se događa. Iako su neki uz ogradu rekli, a to će trajati jedno vrijeme, a poslije će opet biti onako kako je bilo. Ali evo, sva sreća nakon 25 godina nije kako je bilo, a ja vjerujem da ni neće. A to smo 1991. pokazali. I ja se apsolutno slažem sa vašom konstatacijom i pomaci su primjetni i više su nego primjetni. No, nažalost, s druge strane, što se tiče same tematike strane dragovoljaca, nisam toliko optimističan, zato što ja u principu sam, zvučat će neskromno, ali je to opet žalosna realnost, jedina stručna osoba, jedini povjesničar koji istražuje fenomen postojanja stranih dragovoljaca u redovima hrvatskih postrojbi, svejedno da li u Bosni i Hercegovini, odnosno Hrvatskoj. I moram reći znači morat ću da bi dočarao to što želim reći, morat ću nekakve brojke iznesti. Znači od tih 550 spomenutih stranih dragovoljaca, a zasigurno je broj i veći, potvrđeno je, znači sasvim sigurno je dokumentirano da ih je oko 90 poginulo i da ih je oko 150 ranjeno. To znači da govorimo da ih je gotovo četvrtina izginula samo od ovih pobilježenih i da ih je 1/3 još ovoga ranjeno. Za sav taj doprinos, a da ne pričamo o posttraumatskom stresu i svemu tom što su oni doživjeli kad su se vratili u svoje domovine, jer većina njih, za razliku od Raymonda, Steva i tako dalje, vratila su se u svojim kućama. Za sav taj doprinos i stvarno žrtvu, pa ti ljudi nemaju još danas svoj spomenik. Od tih poginulih 100-tinjak stranih dragovoljaca nema jednu malu spomen ploču na Mirogoju. U principu, koliko ja znam, jedino osim jedne sitne, ali značajne geste karlovačkih branitelja, oni zbilja nemaju nigdje spomen obilježje da su tu bili, da su tu postojali. I ja se nadam da će se to promijeniti, ja se nadam da će se naći oni u udžbenicima povijesti, a u principu to je jedino što i oni žele. Oni ne traže beneficije, ne traže mirovine, koji su bili tu poput Rea, ostvarili su svoja prava, oni samo žele biti dio naše povijesti. Da, u biti to je, pretpostavljam, najviše i zbog obitelji, zato da obitelji znaju gdje su bili i što su radili, da s punim pravom budu ponosni na svoju djecu. Ali primijetila sam da, evo, primjerice i ta priča sa Nizozemcima, da je izašlo dosta te negativne literature gdje se zapravo izokreće cijela ta priča. Mene zanima koliko mi ovdje u Hrvatskoj tiskamo, objavljujemo, govorimo o tome što se dogodilo. Evo, sjetimo se nažalost ovog primjera sa 15 minuta masakr u Dvoru na Uni. Vrti se, vrti ta isto neistina po cijelom svijetu. Što mi možemo činiti? Ima li dovoljno novca? Ima li dovoljno? Hrvatski memorijalni centar, čiji ste vi suradnik, koliko možete tamo napraviti? I ne samo vi. Pa, zahvaljujući pojedincima unutar sustava poput mojeg divnog ravnatelja Ante Nazora, ja imam određenu slobodu i mogu istraživati po svim tim popisima i na taj način sam ja otprilike 100-tinjak novih stranih dragovoljaca pronašao, jer oni su svojedobno osnovali udrugu stranih dragovoljaca Domovinskog rata, koja je do tad brojala nekakvih 450 stranih dragovoljaca, a ja sam ih našao još sam 100-tinjak koji su potvrđeno bili određeno vrijeme u Hrvatskoj vojsci, znači nisu bili to nekakvi avanturisti koji su došli na dan ili dva. Tako da se može istraživati, postoji prostor i vrijeme. A što se tiče medija, evo, da nema tako dobrih ljudi poput vas ili još pojedinaca, nisam toliko optimističan. To naše medije donekle može se reći da postoji taj interes, ali recimo članak u Slobodnoj Dalmaciji krivo je interpretirao nekakve moje podatke. Znači, ljudi u medijima, s obzirom da je novinarstvo poprimilo možda neke drugačije sad
konotacije, više teže senzacionalizmu. Tako da se opet cijela priča vraća k tom nekom senzacionalizmu ili patetici, a u principu bi stvari trebali postaviti na svoje mjesto. Zahvaljujući ovakvoj emisiji, ovakvim divnim voditeljima, stvari će jednog dana i doći na svoje mjesto. Raymond, je li netko od vaših kolega možda napisao knjigu? Kanite li vi napisati? Još sam Dajki neke knjige napisao, mislim, međutim ja ga pročitao nisam, nikad ga nisam dobio, ali Dojine, ne. Kako ste se vi snašli međusobno, vi koji ste ostali ovdje, evo vi proživljavate sve ono što i mi ovdje u Hrvatskoj. Kako vam se Hrvatska čini danas nakon svih tih godina? Evo, mi postojimo 25 godina, naravno svaki početak je težak. Ja možda i zbog imena Nada vjerujem da će Hrvatska biti upravo onakva za kakvu su se hrvatski branitelji borili. Biće bogata, biće prosperitetna, ali očito još treba prolaziti kroz cile i haridbe. Kako se vama čini iz vašeg kuta? Ja mislim da Hrvatska još jako dugo vrijeme treba da bi Hrvatska bilo ono za čega smo mi spremni dati život. Daleko smo od toga. A ovo što se sad kreće tu u medija, malo pozornost im tamo, lijevo, desno za nas strance i domovinski rat, to je samo bacanje pijesak u očima. Da, ne vjerujem ja u riječima više. Ne. Znači, s riječi na djela u biti, dosta je riječi. Mi smo došli tu 1991. nismo došli riječima, nego sa djelima. A ovaj tu bacanje pijesak u oči ne pali više kod mene. Kako se vi osjećate kad prolazite kroz mjesta gdje ste ratovali i kad vidite da su ipak ta sela obnovljena, da se ljudi vraćaju, da žive, nažalost, u nekim prostorima ne i vjerojatno se nikad neće vratiti. Ali evo ima primjerice, neki dan sam gledala i Bogdanovce i bila u njima, Nuštar, Laslovo, doista Antunovac, doista sela u kojima netko da ne zna da je tu bio rat su mjesta poželjna za življenja i nekako čovjeku srce bude veliko kad vidi da je ipak puno toga se dogodilo, promijenilo, da se život vratio u te prostore. Nažalost nije tako svugdje, ali eto da to je ipak nekakav naš ideal da se to dogodi. Ja sam zadovoljen, evo to prekjučer još sam bio u Perušicu. Imali smo sastanak udruga 9. gardijska brigada Vukovi i čim ja dođem pored Gospić, blizu Gospić, ja moram u Perušicu otići. Tamo sam prvi put došao i vidim ti razlika kako je to tada izgledao, kako sad izgleda obnovljeno, sve ljudi su vratili. Mislim, ipak je to nekako zadovoljstvo, nije to sve bio baš uzalud. Ali da sam zadovoljan, ne. Ovo je mogao biti raj jači od Švicarskoj. Bez Europske unije, bez ičega, kao što Steve kaže. Ne treba nam to. Sam svoj gaza je najbolji. Da. Steve je, čak ne mogu reći ni vječiti optimist. Ja mislim da je on realan u stvari. On je realist koji ja. On je realist koji ja. Mi to gledamo drugačije očima. Mi nismo odrasli od ovaj bivši sistem. Mi nismo, oprosti na izražaj, pokvaren sa tom komunistički način, ideologija, način razmišljanja. Mi smo ipak i zapad, mi smo uvijek slobodni mogli misliti, mogli smo reći što god smo htjeli. Nikome nam nije mogao ništa zbog toga. To je bio taj sloboda i zbog toga smo mi tu došli. Jer da mi znamo što je komunizma, ne znamo. A da smo se mi cijelo vrijeme bojali od Rusa i komunizma njihove i jesmo. I uvijek smo se mi pripremili protiv toga. Dakle, čim je Hrvatska krenio za svoju neovisnost, samostalnosti, evo nam posao. Svaki država koja ide u borba za svoje demokracije, sloboda, meni je uvijek u pravu. I ako treba giniti za to, ginit ćemo. I to je uglavnom bio zamisla svaki strani dragovoljac koji je došao tu. Jel, isto kao što Tomislav kaže, neki su bili kriminalci, neki su imali problema doma, neki su bili autoristi, neki su bili profesionalni vojnika, neki čak ništa nije znao, ali htio pomoći. I došli su. Jesu ti ljudi sad jedan dan bio ili kao ja 5 godina, to nema veze, to treba cijeniti. Ja znam da ja bi to cijenio itekako, da se to dogodilo mene u Nizozemskoj. Što se vama dogodilo ovdje i da bi meni tu Hrvatka došao mene braniti moj grad Rosendal u Nizozemskoj, pa ja bi im nosio na ruku. Mali obični ljudi u Hrvatskoj to itekako cijene, pogotovo suborci. Narod nas je cijenio, pogotovo 1991. 1992. Mi porušili, nismo mogli hoditi niz ulica da se svu vrata ne bi otvarala, da svugdje bi nam zvao unutra. Na ruku su nas nosili, ko heroji, jako smo bili obični vojnika.
Da, sjećam se, dobro, ja sam to isto proživljavala i gledala svojim očima, meni je to bilo normalno, ali primjerice jedan pripadnik 3. gardijske brigade, samo jedan detalj ispričao kako nikad neće zaboraviti, njih trojica su prolazili, ne znam, Vukovarskom ulicom u Osijeku i samo se otvori prozor i neka gospođa pita, dečki, ako vam treba oprat odoru, bilo šta, ako ste gladni, evo, ja sam ovdje, donesite, nemojte se uopće ustručavati. I to je doista bilo tako, posebice ako se sjećate, ne znam, ako netko ide pješke, ne dao Bog da netko nađe sa automobilom, civil, bilo tko, a da tog branitelja ne poveze. Jednostavno nemoguće. Ali evo, kako je... Da, ja sam štopirao vrlo često kad nisam imao svoje auto, javni prevoz, nikako je bilo. Nisi ni trebao dižati ni prst. Da. Samo da si bio u uniform, stao pored cesta, kolona se napravi, samo da te preveže. A to sad probaj. Da, to je bila nema šanse. Još će se zgaziti. Pa nije valjda dotle došlo. Ipak su ovi koji su stajali još uvijek živi, pa utjecat će na ove koji takve stvari, na njihovu sreću ili nesreću, ne znam, nisu proživjeli. A di su sve ti ljudi koji su tada nas nosili? Di su oni sada? A ne znam, kao da su se u neke svoje mišje rupe uvukli u stanove, začuđeni sa svime ovim što se događa. Ali ja svejedno mislim da će ipak sve doći na svoje. Tomislav, vi ste ovako iz mlađe generacije. Kako ste vi, koliko ste imali 1991. godine? Kako ste vi to što ste možda kao dijete, kao mladić zapamtili, pa sad kad to čitate, proučavate, a ne morate, nitko vas ne tjera? Tada sam imao nekakvih 15 godina, čekao sam 16. da pristupim HOS-u, tako da sam nažalost i po toj pitanju subjektivan. Ono što je rekao Rej, ta 91. je bila posebna. Sve ratne godine su bile posebne, pogotovo. Ja sam samo čekao tu 16. godinu da dobijem potpis roditelja da mogu pristupiti HOS-u. Znam da je puno dečki tako razmišljali. Oni su imali ovih maloljetnih stranih dragovoljaca. Mnogi su ljudi su, bilo to drugo vrijeme, svi bi ga voljeli ponoviti, jel? Ali bez umiranja, to često govore, samo da nije bilo toliko smrti i toliko umiranja, jer je nažalost to najgora i najteža cijena. To je neizbježno, nažalost, to je negativna strana rata, ali kad moraš. Tu nemaš drugo. Da, meni se čini kad se govori o ratu, govori se iz ove perspektive. Zaboravi se da zapravo rat ima svoja pravila. Jednostavno rat je rat, to je ono najprljavije i najstrašnije. Rat bi trebao imati pravila, ali ovaj rat nije imao. Barem ne što se tiče drugu stranu. Mi kao nizozemska ekipa, Johan nam je uvijek rekao Ženevska konvencija, ljudi moji. To se držimo ovdje. Da, dolje na području Like su počinjeni grozni ratni zločini, upravo supruga pokojnog Tildera, Mandica, osim što je ostala bez muža, prije toga su joj, mislim, nažalost moramo upotrijebiti tu riječ, poklali cijelu obitelj Široka kula, da. I to su zločini za koje ne da je niko nije odgovor, niko ni ne zna. Iako se zna, ali taj postupak je obustavljen zbog svjedoka, svim tamo lijevo desno nisu pouzdano ili tako nešto sitno. Ali kad gledaš što se radi sa Medak, ono što neće progoniti naš državni odvjetništvo, što su četnici nama napravili, to progoni hrvatskih vojnika, što smo mi navodno njima napravili za američki džep. Američki džep je jedna velika bajka. Da. A kako ste vi proživljavali ono što se događalo primjerice sa generalom Gotovinom, s obzirom da ste ipak tamo sa one bojišnice gdje se dobro znalo tko je? Iskreno da ti kažem, nisam baš bio jako sretan sa njegovo ponašanje kao visoki časnik Hrvatska vojska. Dobro. Onda više poštivamo Mirko Norac. Dobro. Zato što je Mirko ipak bio na bojišnici gdje ste vi bili. Ne. Zato što se on nakon 3 dana časno predao. I nije doveo Republika Hrvatska u nevolje zbog koje je bilo zbog postupanja generala Ante Gotovina. To ne znači da ga ja osobno ne cijenim, niti kao general, ali to mene nečasno ponašanje. Da, to je jedan vojnički pogled. Da. Ja ne mogu drugačije to pogledati. Tomislav, dok se bavite proučavanjem stranih državljana koji su pomagali u obrani Hrvatske, kakve su sad njihove priče, kakve su njihove sudbine, gdje su oni, koliko ih je ostalo ovdje, evo ima i oženjenih
postali su pravi Hrvati. Steve sa svojih 6 djece, doduše, nažalost, Hrvati sve manje imaju po 6 djece, ali to je doista da se čovjek pokloni do zemlje, skine kapa i pokloni mu se do zemlje. Da, to dosta lijepo zvuči, no ta nekako realna situacija je također drugačija od ovoga što je na papiru. Znači, oni jesu ostali ovdje, dobar dio njih, mislim nije dobar dio njih, ali ostalo ih je sigurno više od 20-ak. No dobar dio tih 20-ak ili više stranih dragovoljaca ostalo ovdje zato što su bili gadno izranjavani i morali su se rehabilitirati. Između ostalog, Ray je bio gadno ranjen, bio čak i klinički mrtav, ali dobro, on nije ostao zbog toga, ostao je zato što je tu već za vrijeme rata našao svoju budućnost, svoju suprugu. Svi drugi strani dragovoljci koji su ostali tu proveli su te postrehabilitacijske periode i integrirali su se u naše društvo. U principu, koliko sam ih ja sve upoznao, to su mahom veći Hrvati i domoljubi nego dobar dio ljudi koji su stvarno državljani ove zemlje sa svojim rođenjem. Svi ovi drugi koji su se vratili svojim domovima, oni su nažalost, kao što sam već bio spomenuo, ili su se uspjeli vratiti u nekakvoj anonimnosti s kojom su i došli, pa su tako se i uspjeli natrag samo vratiti u svoje društvo, a oni za koje se znalo da su otišli u redove Hrvatske vojske, povratkom su doživjeli osudu svojih okolina. Zato upravo što ih se doživljavalo kao strane plaćenike, kao nažalost su tu i mediji strani odigrali svoju ulogu i to je sve vodilo tome da oni steknu taj neslavni naziv plaćenika i da budu osuđeni ili drugačijim očima gledani od svoje okoline. I tako da u principu ako i nisu bili ranjeni su psihički. Svi oni mogu bez problema reći, ako ti znaš neki drugčiji primjer, svi oni imaju PTSP. Ja se slažem. Svakako je bio rat koji je doživio, barem stvari na prvoj liniji, a taj mora imati PTSP. Hoćeš, nećeš morat. A nema do mene doći neki kuhar koji je tamo cijeli rat guluje krumpira, da ti imaš PTSP. Gulanje krumpira, daj bježi od mene. Ja sam bio 5,5 godina, sam bio izviđač, diverzant. Nisam ja gulio krumpira u kuhinji. Kako ste Hrvate doživjeli kao ratnike? Vrlo hrabro. To nas je iznenadio, mislim, pogotovo 91. 92. znanje nije bilo, ali srce veliko, ogromno. To im je vodio, ne znanje, nego ljubav prema domovini za koju su bili spremni odmah život dati. Ja mislim da to srce i dalje kuca. Jači vojnika nemaš. To srce i dalje kuca i čuje se kako kuca i to oni koji žele čuje, a oni koji ne žele, tko zna što misle, kakav je to zvuk. Zato 4. sila Europa doživio poraz. Kad nema srca, možeš imati ogromna vojska. Ali to ništa ne znači kad nema srca. Evo, ja sam tu našla jednu vašu rečenicu, mislim da je vaša. Kako ste zapravo opisali postrojbu Nizozemaca koji su branili Liku. Meni je recimo mislim da je vrijedi pročitati. Da se razumijemo, našu postrojbu činili su ljudi za koje vrijedi hrvatska izreka. 100 ljudi, 100 čudi. Svaki je imao svoj razlog za dolazak, no svi smo došli braniti hrvatsku slobodu. Bilo je u postrojbi i trzavica i problema jer je bio rat, a zadaće su izazivale stalan stres i adrenalin. No mi smo kao postrojba jako dobro funkcionirali kad smo išli na teren. Izričito smo se držali pravila Ženevske konvencije i borili smo se časno, ponosni što nas vodi zapovjednik kakav je bio Johannes Tilder. Eto, to je onako ukratko ono što smo mi zapravo sad ovdje u ovih, pa evo skoro sat vremena pokušali reći. Možda evo, nažalost, sat vremena brzo prođe, puno toga još ima za reći. Ja se zapravo, prije nego što vam dam barem još po minutu za kraj, stvarno želim izraziti svoje divljenje i veliku hvalu, a puno naših gledatelja, da ne kažem svi, naši gledatelji, puno Hrvata, zapravo vjerujem da se slaže sa mojom rečenicom, jer i vi, i vaša kaplja je pomogla tkati taj naš slap slobode koji smo mi izborili i za koji zapravo još puno posla treba napraviti, ali ja opet vječni optimizam zbog imena Nada, uopće ne sumnjam da jednog dana neće sve doći na svoje mjesto.
Ja, šta imam reći na toga? Kako se osjećate kad dođete u Nizozemsku, u svojoj obitelji? Ne osjećam se doma tamo nikako više. Vi ste baš pravi Hrvat, što ste Ličanin, Purger, Zagrebčanac, Slušaj, Šokac. 30.12.1992. sam bio smrtno ranjen od 12.7 u Bosanski Posavin. Klinični mrtav sam izašao iz Bosna. Na Sava sam klinični umrao. U Vinkovci su mu spasili života i primio sam preko 8 litri krvi plasma od Hrvata. Pa postao sam Hrvat. Odakle vam je žena? Obično kažu ona... Žena mi je iz Barbarića, nju sam našao na prvo linija, ona je bila u HOS 19. bojna u Gospić, u srpsko selo, Plauša, dugo koso do guza, američki uniform s Kalašnikov, ja sam se rastopio ko sir na vatra i ljubav na prvi pogled i do današnji dan imam prekrasan sin Anton koji je rođen u Gospić 93. Evo, to je supruga. Evo, da se mi uvjerimo. To je u tom srpsko selo Ornice, kraj Gospića, u HOS. Kod nas se kaže odakle ti je žena, zato vas ja to pitam. Pa sam onda iz Barbarića, kod te Kravaško. Eto ga. Tomislav. Pa ništa, ja u principu koliko sam bio pesimističan i tijekom cijele emisije, ja sam isto u stvari vječni optimist, mislim. I po svjetonazoru kršćanskom i kao osoba sam takav, a i stvarno vjerujem da će jednog dana to doći, da će tema stranih dragovoljaca doći na svoj, no jedan je tu problem koliko će njih ostati živih do tada. To je stvar, jer oni isto umiru, neki su se odali alkoholizmu, neki su poginuli, neki su dignuli ruke na sebe jer povratak u te njihove okoline, oni su mislili da će biti u najmanju ruku tretirani kao pozitivni ljudi koji su išli braniti nečiju slobodu, a dočekani su na potpuno drugačiji način i volio bi da stvari što se ove teme dođu što prije na svoje mjesto. Sad možda je eventualno da uputim javni apel svima koji se bolje razumiju u birokraciju ili kako funkcionira sustav, neka se jave, neka probaju pomoći, dajte da ti ljudi dobiju makar spomenik. Ne mora biti u centralnom dijelu i Mirogoja, ali valjda možemo pronaći jednu ulicu u gradu Zagrebu da postoji spomenik na kojem piše u čast poginulim stranim dragovoljcima za slobodu Hrvatske i hrvatskog naroda. Eto, toliko to. Još jednom u svakom slučaju se želim iz sveg srca zahvaliti što ste me se sjetili, što ste me pozvali u emisiju. Hvala vama. Evo, ja želim doista da bude filmova, da bude knjiga i svi oni koji su zapravo sretali po ratištima vas i sve druge, da svjedoče o tom da se to ne zaboravi. To smijem dodat. Mislim da govorim za svaki strani dragovoljac ako kažem ovo. Ne treba nam ništa. Ali nek država prizna javno da smo mi bili ovdje. Samo to. Ništa drugo. Ili su nam trebali reći 1991. ne trebalo. A mi smo bili i ostali smo. Ali država kao da mi ne postoji. Vaš zahtjev je toliko skroman da je meni neugodno, iskreno rečeno. Eto. Biće još prostora za ovakve teme, nećemo odustati. Ako treba svaki utorak ćemo dovoditi vaše kolege koji su dolazili ovdje ne pitajući hoće li se vratiti nazad u kovčegu ili pješke ili bilo čim drugim. Evo, ja vam se zahvaljujem što ste bili moji gosti. Znači, hvala Raymondu van der Lindenu, Reju. Čudi me da već nema neko ime hrvatsko uz to. Ima. Martin. Martinu, Martinje će brzo. Ili je Martinje u kojem ono mjesecu? Martinje je već odavno prošlo 11. mjesecu, 10.11. čini mi se. Joj. A to je dokaz da vrijeme leti i eto, u šalu koju sam upotrijebio sad na kraju da se nadamo da će valjda uskoro, jednog dana, dok su još koliko toliko živi, jer zdravi nisu, da će doživjeti tu svoju satisfakciju za što su dali svoje živote ili udove tijela. Tomislave, hvala na svemu što radite. Želimo što prije koju knjigu vidjeti, želimo i filmove vidjeti. Ja se nadam da će se i takve stvari dogoditi. Pa eto, ja ću od sebe sve da napravim nekakvu monografiju o sudjelovanju stranih dragovoljaca u Domovinskom ratu. To je ono za što ću jak treba izgoriti, ali nažalost što se tiče birokracije i sustava ne znam
kojim smjerom će to sve dalje ići. Nadam se da će ići u dobrom smjeru. Istina uvijek nađe svoj put. Tako. Hvala, dragi moji gosti. Molim. Hvala našim dragim gledateljima. Ja vjerujem, iako na trenutke tužno, zato što doista puno toga treba učiniti, ali vjerujem da se isplatilo biti ovih sat vremena s nama. Sljedeća tema također će biti dosta vezana za Domovinski rat, pa vas ja evo i sada ovom prigodom pozivam da budete s nama u utorak u 20 sati. Srdačan pozdrav!